Bog Tanja, evo ja sam ti postavila na Instagramu pitanje koje se odnosi na moju petogodišnjakinju, a to je kako prepoznati razliku između razvoja živčanog sustava i pomicanja granica. Ono što bi zapravo samo htjela na početku reći kao neki uvod je to da se mi zapravo pokušavamo, trudimo njene emocije vidjeti čuti pomoći joj da ih propusti pomoći da je shvati bez obzira zašto su se one pojavile znači emocijama kao takvima pokušavamo pristupiti isto i Shvatila sam kroz razne izvore eto Lajku meni je došlo do toga do spoznaje da se živčani sustav u toj dobi munjevito razvija pa mi je jasno ovaj i zašto dolazi do takvih izljeva jer im jednostavno sve sve to previše previše toga što se događa kroz odrastanje ali isto tako sam svjesna da u toj dobi oni i pomiču granice moje pitanje je zapravo, postoji li, um, je li, postoji li razlika u potrebi djece u tome između znači, slučaja A kad oni imaju emocionalni izljev i, i uh, zbog toga što im se razvija živčani sustav pa je to prirodno da su došli do toga zbog tog overloada. I postoji li drugačija potreba u slučaju B kad dijete ima emotivni izljev zbog toga što zapravo reagira na pokušaj postavljanja granica. Ne znam koliko, koliko sam jasna, ni sama zapravo ne mogu toliko verbalizirati ono što osjećam, a to je tu neku nijansu između te dvije situacije. I Nekako pokušavam samo malo bolje um, shvatiti što se događa u jednom i u drugom slučaju kod dijeteta evo. Tako, tako ću probati zadržati se jednostavnije. Um, hvala ti na svemu što radiš. U svakom slučaju veselim se bilo kakvom pokušaju um, da nas potakneš na promišljanje, daš nam širu sliku ili daš konkretan primjer. Ako je to i nemoguće s obzirom na moje pitanje, i ovaj, to je ok. Eto, hvala ti još jednom pozdravljam te draga teja hvala ti na ovom predivnom pitanju već iz pitanja se vidi koliko, koliko učiš o odgoju i koliko zapravo razumiješ e, svoje dijete i to mi je predivno vidjeti jer već sad istražuješ nijanse koje čine razliku ogromnu razliku i u rezultatima koje vidimo svaki dan onim kratkoročnim ali i onim dugoročnim definitivno pa ajmo se baciti na, na, ovaj dio gdje kažeš zanima te razlika u potrebi djece između situacije kad imaju emocionalni izljev jer im se živčani sustav munjevito razvija pa, pa, je došlo do overloada i razlike u potrebi djece kad imaju emocionalni izljev jer reagiraju na pokušaj postavljanja granice. Dakle, pitanje je zapravo koja je potreba djeteta kada imaju izljev zbog razvoja, a koja je potreba djeteta kada ima izljev jer smo mu mi postavili granicu. Znači, djeca su visoko izrazito emocionalna bića. A to je zato što se rađaju sa svim potrebama, sa emocijama se rađaju, ali ne i s mehanizmima uz pomoću kojih mogu zadovoljiti te potrebe samostalno i kontrolirati svoje tijelo odnosno u baš to, znači nemaju mogućnost samokontrole. Dakle, mi odrasli ljudi, kada imamo određenu emociju ili potrebu, mi većina nas u većini trenutaka, neko više, netko manje, opet s obzirom na razvoj i djetinstvo, možemo os, znači, osjetiti određenu potrebu i emociju, možemo je osvijestiti, razumijemo šta se događa i u većini slučajeva ju možemo Uh, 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 možemo odgoditi reakciju. Zašto? Zato što posegnemo za racionalnim dijelom mozga. Znači u primitivnom dijelu nam se dogode te emocije i potrebe i onda posegnemo za racionalnim dijelom mozga uh, u kojem imamo uh, vještine koje nam omogućavaju uvidu sebe, samokontrolu dalje e sada kako djeca nemaju razvijen ovaj racionalni dio mozga još uvijek i razvija se do 28. godine zato oni imaju toliko ispada odnosno uh, emocionalnih izljeva znači zbog, zbog toga e sada potreba tu može biti uh, različita na primjer ukoliko je moj odgoj takav da ja uh, kada dijete radi nešto što ne želim vičem prestani i nemoj tu šarati nemoj i cijela moja komunikacija je hiper Um, ili pošaljem dijete u sobu kad udari nekog drugog ili mu otmem igračku ili ne može gledati crtani jer je to nije pospremilo sobu i tako dalje i tako dalje. To moje dijete najvjerojatnije uh, ili ti sigurno će imati narušenu potrebu da za povezanošću, potrebu da je značajno odnosno da vrijedi i potrebu za sigurnošću. Znači, te onako tri osnovne bazične potrebe. I, I ono će zbog toga, evo, recimo, dva sata nakon toga će to dijete na neku sitnicu uh, reagirati uh, vrlo snažno uh, jer jednostavno traži našu povezanost. Ali kako nema razvijen mozak i ne, i ne može doći reći znaš mama, uh, meni je onaj ili tata, onaj tvoj postupak prije, uh, ba, baš mi je um, zbog njega sam se osjećala nedovoljno vrijedno odnosno baš onako bezvrijedno i nisam osjećala povezanost i baš mi sad nedostaje to i sad bi voljela da, te, da me malo vidiš da se igraš sa mnom tako da si prisutan ili prisutna u trenutku da me gledaš da osjetim tvoju baš čistu prisutnost i ljubav molim te pruži mi to znači dijete to neće reći nego će uh, pa upast u neki tantrum ili će skakat po kauču da ga vidimo i tako dalje znači jedna potreba za povezanošću za pažnjom, za sigurnošću, za, za time da je značajno može navesti dijete da, ne znam, skače po kauču. Znači i, i za različit, i za emocionalnih ispada može biti različita potreba. Ok, i sada ova druga situacija kada, kakva je potreba ispod toga, kako piteš, kada ima emocionalni izljev zato što reagira na pokušaj postavljanja granice. Ono što se meni čini čini mi se da možda misliš i na manipulaciju time u, u smislu ne time nego na manipulaciju u tom trenutku kako bi ona dobila što želi e sada Ponovno, da, nekada djeca uh, manipuliraju da bi dobili ono što želi. Znači to je kad na bilo koji način može i ne baš neki dobar i ne dobar za drugu osobu pokušavaš dobiti nešto što želiš. Kod djece je pitanje što je manipuliranje što nije i ne znamo kad se ono javlja, u kojoj mjeri i tako dalje. Ali ponovno ono što želim naglasiti je da i ispod manipuliranja stoji potreba. Znači, ako dijete manipulira u, u smislu, kaže, tvoje dijete ima izljev na e, pokušaj postavljanja granice. E sad, koja je potreba ispod toga? Ono što se događa je da, da o našem postavljanju granice, o načinu na koji postavljamo granice, v, puno isto ovisi koliko će dijete reagirati snažno ili ne. A o tome je detaljno kako postaviti granice, pričam u edukaciji kako da me posluša. E, jer. E, jer kada dijete tu postavimo granicu, ovako ili onako, odnosno više ili manje, će ono osjećati da smo rekli njemu ne. Znači, o, o načinu na koji postavljamo granicu o, ovisi koliko će dijete osjetiti da smo baš njemu kao osobi rekli ne. Ili smo rekli ne tom nekom sladoledu, toj nekoj igrački, tom nekom izlasku van ili lupanju po TV-u ili nečem petom. Dakle, u, uslijed tog gubitka koje dijete osjeti kad postavimo granicu, jer to je gubitak. kao da nama netko kaže, uh, ne znam, ideš u izlazak i ono spremiš se i frendica javi ne, uh, ja ne idem ipak i sad ti nemaš s kime ići, znači to je ogromna frustracija, samo što mi i, i, i osjećaj gubitka, znači ono htjela sam ići sad ništa. I e, pošto su, mi imamo razvijen mozak, onda mi možemo, ok, frustrirani jesmo, ali ono nećemo se de, derati na frendicu i baciti po podu. Zašto? Jer je naš mozak razvijen. Neki od nas ih hoće u nekim trenucima, to ponovno naglašavam, zato što smo malo prestrogi prema djeci. Zašto? Zato što se... Uh, jako puno roditelja prema djeci uopće ne kontrolira i opravdava to svoje nekontroliranje jer eto treba ih naučiti uh, ovaj a, o, a zahtijevamo od djece da se, kontroli, da se kontroliraju tako da uh, imamo onako dvostruka mjerila e uslijed te frustracije koju dijete osjeća a, a isto tako i uslijed toga da nema razvijen racionalni dio mozga i te mehanizme za samokontrolu za uvid u sebe i tako dalje ono se ne može nositi sa tom frustracijom i onda e, se baci po podu vrišti i tako dalje e sad ono što imam osjećaj da si ti pitala koja je potreba tu u smislu da li je neka ono zbilja razvojna potreba ili ljudska potreba ne samo razvojna nego ljudska jer ih mi svi imamo i zadovoljavamo ih na dobar ili manje dobar način apsolutno svi i odrasli ljudi Uh, ili, ili je to manipulacija imam osjećaj da da, da, je, da, si, da da možda na to misliš e sada ono što se može dogoditi da dijete može doći u situaciju ili razvit obrazac aha što više plaćem što se više derem možda ću dobiti to što mi mama ili tata ne daju možda kod nekog djeteta hoće kod djece koje imaju snažni temperament koji reagiraju baš burno oni može i hoće pokušavat na bilo koji način do Doći do tog nečeg. E, no ponovno, čak i ako svjesno rade nešto, kako bi mi popustili, kako bi im se nešto dozvolilo, ponovno i iza te manipulacije stoji nekakva potreba. Znači, iza, na, iza našeg svakog ponašanja stoji određena potreba. Pa čak, na primjer, ako ja tračam svoju prijateljicu drugoj prijateljici, ja to mogu raditi možda jer se tako osjećam povezano s ovom prijateljicom. Možda mogu raditi e, zato što imam osjećaj, znači to je potreba za povezanošću. Možda mogu tračati treću prijateljicu zato što e, imam osjećaj da nisam e, dovoljno, e, dovoljno dobra, dovoljno značajna i da bi taj, e, tu potrebu za, za time da sam značajna e, zadovoljila i ja ću spuštati tu treću frendicu. Dakle, iza tog mog ponašanja koje nije lijepo i dalje stoji, Potreba, ajmo reći, dobra potreba, dobra namjera. Znači, želim zadovoljiti svoju potrebu i tako mi ljudi funkcioniramo. Naravno, mi odrasli smo odrasli imamo odgovornost i nema opravdanja. Nikad imao sam takvo i onako djetinstvo pa eto, zato sam ja takav. Znači ne, mi sad imamo moć u svojim rukama i, ne, i nema opravdanja za ništa. U smislu, odgovorni smo za svoje postupke. Dok kod djece, kod koje je mozak u razvoju, ta odgovornost nije kao kod nas i definitivno ne možemo dijete zbog toga što ne može pronaći bolji način da zadovolji određenu potrebu, izrazi neku emociju, ne znam, zatvoriti u sobu ili kaznit. Dakle, ono što sam htjela reći je kada dijete i možda na neki način reagira snažno jer smo mu postavili granicu i možda, ajmo reći, manipulira, to radi zato što želi što? Ajmo vidjeti. Ako smo mu rekli da, da ne može dobiti sladoled, Znači, dijete je tu, ima osjećaj frustracije jer je izgubilo nešto jer smo mu rekli ne. Može se tu i osjeća na neki način nesigurno, manje vrijedno, nepovezano. Znači, taj, taj, o, ta ogromna frustracija je dovela do toga da pokušava na bilo koji način dobit to nešto što želi znači bori se za to ali nije pronašla bolji način jednostavno pojačava tu emociju pojačava određeno ponašanje ponovno ne znamo koliko djeca to svjesno rade koliko svjesno manipuliraju ili ne no sada me to dovodi do uh, sljedećeg jednog pitanja kada mi je netko rekao prevarila biš se da ne razumije dijete uh, ono ono razumije ali ne želi jer ja kad joj kažem ne znam donesi mi Uh, onu čašu tamo ona mi donese a kad joj kažem uh, prestani ne znam se toliko endredit po meni i tražit me sladoled ponavlja to i ono što želim ovdje naglasiti sad mi to možemo reći uh, kao viš da razumije pa kako me ne razumije sad e razlika je kada mi zamolimo nešto dijete da nam donese uh, eto jer, uh, jer, uh, jer uh, želimo da nam nešto do donese i dijete je u reguliranom stanju kada ga to pitamo Znači, sad nema nikakvih snažnih emocija, dijete se osjeća ok, ići će nam po tu čašu. Ali u trenutku kada dijete se vere po nama i ajmo sad, ajde, ne, ne primjer sladoleda, nego želi da, da, ga nosimo. I vere se po nama i, i mi govorimo ne, ne mogu te sad nositi, neću te sad nositi. E, ali ona i dalje se vere. Ali ka, I sad vrlo često upadamo u zamku da smatramo da dijete može i mora slijediti tu našu uputu ako može ići po čašu. Ali to nije tako. Zašto? Zato što je dijete kada želi da ga nosimo ima određenu potrebu i već je dijelomično u nekom disbalansu Znači pokušava zadovoljiti na neki način tu potrebu, ali ne zna bolji način i ne može slijediti uputu jer mu mozak to ne da. I ono što je naša uloga je bez obzira koliko dijete reagiralo da li nam se čini da ono pretjerano reagira samo da bi dobilo sladoled ili samo da bi ne znam privuklo našu pažnju ponovno se vratimo ali zašto želi privući našu pažnju pa znači da mu treba ali na koji ćemo način mi reagirati na sve to je jako bitno dakle ako mi na emocionalne ispade djece reagiramo tako da ili kažnjavamo ih ili vičemo ili prekidamo te emocije ili im brzo nalazimo alternativu ne znam dijete plaće jer ne može voziti biciklić od druge prijateljice i sad mi mu brzo pokazujemo treći biciklić, ali vidi, ali mogu te ja nositi, možeš ovo, možeš ono, bez da smo uopće dopustili da to dijete osjeti tu, tu emociju i bude s njom, e to dijete će vrlo brzo naučiti, ali ne, ono ne, ma, ne, manipulira, nego ono jednostavno nauči da kada je uznemireno i kada je u frustraciji jer ne može dobiti što, što ovaj želi, da je to stvarno loše, Zašto? Zato što mu, mi uvijek onda brzo nalazimo nešto drugo ili mu damo hiperpažnju vikanjem, kažnjavanjem, to je isto pažnja, negativna, ali je pažnja. I onda se taj obrazac ponavlja. Znači, ja imam određenu frustraciju i upadam još više u frustraciju, zato što tadu se mama i tata vrte oko mene na način koji nije ok. Ono što mi želimo je da kad djeca imaju tu frustraciju, bila ona pojačana i činila nam se kao manipulacija ili ne. Važno je da postavimo granicu, validiramo emociju na način da možemo i izreći, ali ne moramo izreći, dovoljno je dopustiti to. Na primjer, ako moje dijete sad želi čokoladu uh, ili tortu ili bilo što i ja sad ne dam jer eto je ručak i kažem uh, sada ne možeš čokoladu, uh, možeš ju kasnije ili sutra ili uopće ne može pa ću reći možeš kasnije bananu. I sad, moje dijete može vrištati i može namjerno lupati po kući, namjerno i to je to. To je to što sad ti pitaš kad ima emocionalni izljev je reagira na pokušaj postavljanja granica. Moja uloga da postavim granicu ovdje, ondje gdje treba, ako nešto udara, ako nešto. Uh, ne znam, ruši i tako dalje, postavit ću granicu, uh, ali ako ne, jednostavno ću samo pustiti da se osjeća kako se osjeća i biti tu za dijete. Znam, znam da ti je to grozno, znam. I ja kad želim čokoladu, a ne mogu je jest, isto, grozno se osjećam, znam, znam. Ali moramo ući u tu emociju, povezati se sa iskustvom djeteta, ne znam da se ljuta, da, nego ono znam, grozno je, pa grozno je evo to znači ta intonacija i, uh, i, i te riječi su dovoljna validacija djetetu da je ok da se osjeća kako se osjeća i tada dijete uči sa svim emocijama da je, da je ok kad su one tu i onda će manje uh, upadati u, uh, u to u u te ekstra snažne emocije uh, jer će znati da su te emocije frustracije ok zašto zna zato što ga ne spašavamo iz njih niti ih kažnjavamo niti niti uh, mu mijenjamo fokus, nego tu smo s njima. I to je ok stanje. Dakle, ja se ne bih previše opterećivala kada dijete manipulira ili ne, jer uh, ono što je moj zadatak je postaviti granicu onome što trebam postaviti granicu i biti tu za emocije. A sad koliko će on uh, snažnije reagirati ili ne, uh, to, to je apsolutno ono, čak bih rekla, bih rekla i nebitno, dogod sam ja tu, da sam mu sigurna zona, da... Uh, da su mi ok sve emocije da mi nisu ok sva ponašanja kojima mogu postaviti granicu i to je to što smo zapravo što smo dosljedniji i što reagiramo smirenije to to onda djeca i manje, manje ulaze u, takva, u takve obrazce, ajmo reći pod navodnike velike navodnike manipuliranja ja smatram da djeca nikad ne bih nazvala da manipuliraju a možda niti nisi mislila na to ali vjerujem da, da jesam odgovorila na pitanje Uh, već da ponovno zadovoljavaju određenu potrebu trebamo se pitati zašto to dijete radi što radi ali ovo reakcija na, na pokušaj postavljanja granice je potpuno normalno iz onih razloga koje sam navela i još jedno na, na istu temu je došlo pitanje u story a to je što kada dijete ne prihvaća ne e sada mi ne postavljamo granicu djeci da bi oni rekli da i da nas poslušaju jer, jer normalno je da djeca ispituju granice jer se tako razvijaju i jednostavno ne mogu se kontrolirati. I oni istražuju svijet. I svaka situacija ispitivanja granica je zapravo situacija u kojoj si trebamo reći moje dijete sada uči. Znači ako je 50 puta napravilo nešto što sam rekla ne, moje dijete sada uči. Kako ja sa svojom reakcijom mogu pomoć da moje dijete ojača put između primitivnog mozga i racionalnog dijela mozga, odnosno donjeg kata kuće i gornjeg kata kuće, da bi u budućnosti mogo lakše posegnuti za tim vještinama samo kontrole. Dakle, postavljamo granicu ne zato da nas dijete posluša i da dijete, iako što smo dosljedniji i, i, što adekvatnije postavljamo granice bez kazne, bez, bez, bez kritike, vikanja, ali i bez popuštanja, to će dijete više te granice, no moramo znati da je normalno da djeca testiraju granice, normalno je da djeca upadaju u tantrume i tako dalje i normalno je da nas ne slušaju. Znači to je normalno jer ne mogu slijediti uvijek uputu i ono što je zbog određene potrebe, disbalansa u tijelu. A ono što je naša uloga je da mi postavimo granicu i da smo dosljedni. Znači tu dijete ne prihvaća ne. Ajmo primjer. Mi kažemo ugasite TV, ono ne prihvaća to. I to je okej. Okay. Vidim da ne želiš ugasiti TV. Evo, ja ću sada uzeti daljanski i ja ću ga ugasiti. I ti ćeš možda plakat nakon toga, a ja ću ga ipak ugasiti. I u redu je da si uznemiren, ja sam uz tebe. Uzmem daljanski i ugasim. Dijete se baca po podu, vrišti, ne prihvaća. Ja dignem daljanski na najviše mjesto u kući, ne kao kaznu, nego da, da pomognem dijete tu, da bude ok. Znači, ja više ne želim da gleda TV, to je za njegovo dobro. Njegovo, moje, naše, nebitno. Maknem daljanski i uz svoje dijete sam dok ima bijes. I to je ok. Što još? Dijete ne prihvaća ne. Ne prihvaća kada mu kažem da ne može uzeti igračku iz uh, kuće. Evo, kod prijatelja smo, on želi uzeti igračku i ne prihvaća ne. Pa to je ok. Znam da želiš uzeti tu igračku i ne možeš, to je njegovo. Imaš doma igračke ili u autu te čeka neka bilo šta od toga možemo reći. I znam da ti je teško, evo ja ću te držati, dijete može nam se bacati iz ruku, mi ćemo ga čvrsto držati i ćemo ga kroz ta vrata i ćemo ga van. I ok je da ne prihvaća ne. I što smo mi tako dosljedniji kada dijete ne prihvaća ne, to će dijete više prihvaćat ne. Jer ga sa svojim reguliranim stanjem, svojom dosljednošću znači time da ga vodimo kad ono ne prihvaća ne mi mu zapravo pokazujemo kako da se sve bolje nosi s tom frustracijom koju donosi jedno ne